Vrijeme je za današnje glazbene novitade. Jedna zanimljiva priča stiže nam iz kulturno-umjetničkog društva Jedinstvo iz Splita, koje je obradilo poznatu pjesmu Dječaka Lovrinac. Međutim, iako je spot prvenstveno namijenjen privlačenju novih članova, njime se ujedno želi skrenuti pažnja na najveći problem koji tišti ovo društvo, a to je pravomoćna presuda o iseljenju iz sadašnjih prostorija, i to baš uoči njihove 100. obljetnice. Tijekom svih tih godina u Jedinstvu su stasali mnogi velikani splitske i hrvatske glazbe, pa evo više o spotu kao i o radu Jedinstva saznali smo od Emina Sarajlića, potpredsjednika društva. Naravno, nakon toga slušamo i spomenutu obradu pjesme Lovrinac. Kulturno-umjetničko društvo Jedinstvo obradilo poznatu pjesmu Dječaka Lovrinac, pa evo za početak nam recite kako je uopće došlo do te ideje. Znači, na jednoj turneji ove godine što smo organizirali u Italiji, ekipa je u jednoj onako privatnoj zafrkanciji između sebe, kako to obično biva na tim turnejama, tu pjesmu počela pjevati i ubacivati stihove koji su se odnosili na neke međusobne zafrkancije unutar društva. Međutim, kako svake godine imamo upise u naše škole folklora, gitare i mandoline koja traje već 28 godina i svake godine izbacimo neki spot ili neki poziv mladima Splita i okolice koji se žele priključiti Jedinstvu na neki zabavan način da im pristupimo, znači ne onaj klasičan način kao dođite, upišite se, mi smo najbolji i tako dalje, nego onako kreativna radionica tih naših mladih naraštaja u Jedinstva kreira svake godine tako neku zanimljivost. I onda su rekli, ajmo ove godine iskoristiti tu našu lokalnu zafrkanciju na temu, odnosno na pjesmu ovu Lovrinacu Dječaka, i tako je nastala ta pjesmica. A usput da kažem da je jedan od đaka, popularni Vojko Vrućina, je bio naš član i prošao tu našu školu gitare i mandoline, tako da je on stvari koje prve korake i dodire sa instrumentom, gitarom naučio u Jedinstvu. Eto, tako je nastala ta pjesma zafrkancija koja na kraju je dobila i svoju video verziju i taj spot se emitira evo preko naših društvenih mreža. Vidim da su i portali to počeli objavljivati i evo možemo se pohvaliti da je u 24 sata pregledano preko 18-19 tisuća puta. Evo, znači efekt je postignut, međutim s ovom pjesmom želite znači i ukazati usput na veliki problem koje muči društvo. Dakle, to je da, evo što je mogla bi reći sramotno, je tako, da na neki način evo institucije nemaju nikako sluha za vas. Evo, čemu se radi? Ne znam koju riječ upotrijebiti, više i to što ste vi sad izgovorili, mi to i ne želimo više govoriti jer to je postalo apsurdno i da nije tužno i pretužno bilo bi nešto. Ja sam preko 35 godina u Jedinstvu sa nekim prekidima, znači počeo sam kao mali momčić plesati u Jedinstva, tu smo se ja i supruga upoznali i oženili, sada naša djeca plešu u Jedinstva. Kasnije sam bio tajnik društva, sada sam potpredsjednik. Pa evo, ja vam kažem da je, recimo, ako se vaši slušatelji sjećaju, znači taj problem smo mi počeli ukazivati još dok je bio gradonačelnik Splita, gospodin Beroš. A ako se sad slušatelji sjećaju, to je bilo negdje tamo 2001. 2002. godine ili 2003. nije bitno. Znači 17-15 godina naše upozoravanje na taj problem traje, jer prostorije u kojima Jedinstvo boravi preko 70 godina su postale predmet povrata imovine. Međutim, to je tako zamršen slučaj da je to nešto nevjerovatno, jer mi, iako sada je u ovom trenutku Jedinstvo je znači prije 10 mjeseci dobilo pravomoćnu presudu o iseljenju iz sadašnjih prostorija, jer se taj prostor vraća bivšim vlasnicima, a mi istovremeno, znači dan danas, evo upravo je tajnica priprema uplatu za taj prostor gradu Splitu. Znači mi dalje najam plaćamo gradu Splitu. Znači to je jedan apsurd totalni, znači mi plaćamo najam gradu Splitu, a istovremeno imamo sudsku presudu o iseljenju iz tog prostora koji se vraća nekim privatnim. Znači taj prostor nije gradski po toj presudi, a mi plaćamo gradu, nego je privatni, a koristi ga Jedinstvo. Međutim, šta hoću reći? Jedinstvo je smatramo kao jedna kulturna, možemo reći slobodna institucija grada Splita koja dogodine slavi 100 godina tog postojanja, i institucija možemo reći zbog toga što u Jedinstvu počeli stvarali ili su bili članovi Jedinstva, predsjednici, dirigenti takve veličine hrvatske glazbene scene da možemo slobodno reći da pameti se zavrti. Znači to su bili Josip Hac, Jakov Gotovac, Ivo Tijardović, Silvije Bombarder, Ljubo Stipić, Ana Roj, Oskar Harm,
Gertruda Monitić, Ratomir Kliškiš, Ivica Čikeš, pa sve do današnjih dana, evo kad se nabrojava i Vojko Vrućina i Danijela Martinović, Mićo Brajević, Đeki Srbljenović, Vinko Lesić i tako dalje, tako dalje. Znači jedinstvo nije društvo od jučer i prekjučer, jedinstvo nije društvo samo neka udruga kao što su nam govorili bivši pročelnici za kulturu u gradu Splitu koji su rekli, pa ili vi znate koliko udruga u gradu Splitu? Im smo rekli, pa ili vi slušate sebe, o čemu vi pričate? Znači jedinstvo nije obična udruga građana, jedinstvo je kulturna institucija grada Splita, jedinstvo je najstariji hrvatski ansambl folklornik na Jadranu i zaslužuje neki prostor i pažnju od grada Splita, županije, države i tako dalje. Mi smo praktički jednom nogom već na ulici, ukazujemo na problem 17-18 godina, pusta obećanja kao neki kvazi pokušaj rješavanja tog prostora do sada nisu rezultirali. Jedinstvo trenutno broji preko 400 članova, jedinstvo trenutno broji preko 300 članova ispod 25 godina koji su znači s time praktički maknuti sa ulice, bave se očuvanjem hrvatske kulturne baštine i tradicije i mislim da jedinstvo zaslužuje rješenje, pogotovo da apsurd bude veći u godini europske kulturne baštine kao što je ova godina 2018. proglašena od Vijeća Europe za godinu europske kulturne baštine. Ako ko čuva kulturnu baštinu ovog godina, onda je to jedinstvo. A da se u toj godini jedinstvo ima sudsku presudu o iseljenju, mislim to da je stvarno apsurd u gradu Splitu, drugom najvećem gradu u Hrvatskoj. Dobro, svako mogu nekako totalno laički pitati, s obzirom da očito je riječ o ovako velikom problemu, šta recimo iz grada Splita nisu mogli jednostavno to riješiti da nađe društvu neki zamjenski adekvatni prostor ako već plaćate njima najam. Pa ne znam, mislim, znači jedinstvo ne stoji iskrštenih ruku, znači jedinstvo radi cijelu godinu, jedinstvo ima 129, 130, 131, kako koje godine nastupa godišnje. Od toga preko 100 nastupa u gradu Splitu. 25% svih amaterskih kulturnih događanja u gradu Splitu nositelji je kulturno-umjetničko društvo jedinstvo. U koji god grad u Hrvatskoj idemo ili van Hrvatske, često smo gosti drugih folklornih ansambala, društava koji nas pozivaju na festivale, gostujemo kod njih gradovima. Oni svi imaju u odnosu na jedinstvo, njihove prostorije su hoteli sa 5 zvjezdica. Jedinstvo je u baraci, a oni su u hotelu s 5 zvjezdica. Reći samo primjer grada Solina, sad nije to, tada možda ne bi smio reći, ali to je javna informacija. Znači grad Solin, kudu salon plaća mjesečno 16.000 kuna za najam privatnog prostora za djelovanje toga kuda. Znači oni djeluju u privatnom prostoru za koji grad Solin plaća mjesečno 16.000 kuna. Mi smo u gradu Splitu nudili 10 rješenja i prijedlog. Prijavljivali smo se na projekte urbane aglomeracije, tako dalje. Sve je to propalo, sve je to palo u vodu. Prijavljivali smo i predlagali neke europske projekte, sve je to palo u vodu. Prema tome nema sluha i ne znam kako će se ova priča završiti. Normalno jedinstvo se neće ugasiti jer jedinstvo je preveliko društvo i puno ima članova i živi na entuzijazmu tadašnjeg rukovodstva, tadašnjeg članstva i sve kao i svih bivših rukovodstava jedinstva. Sad jedinstvo je opstalo sve ove godine. Nikad nije imalo nikakvog sponzora iza sebe, niti jednu tvornicu, niti jedno poduzeće, nego uvijek bilo samo za sebe. Tako da će jedinstvo, ali nažalost tragedija da jedinstvo će morat eventualno plesat na ulici, raspodijeliti svoje nošnje, kostime, instrumente po stanovima. Mislim, to je tragedija. Ja se nadam da to neće dogoditi, da grad priprema nama neko iznenađenje ugodno, da će nas obradovati za našu 100-godišnjicu sa novim prostorima, ali kažem vam, svakodnevni rad jedinstva ne može to trpiti, ne može to čekati, jer mi ne možemo naprasno prekinuti djelovanje, jer onda praktički 300 ljudi izbacujemo na ulicu i kaže dobro, javite se za godinu, 2 dana kada dobijemo novi. I evo sad u nadi da će se možda stvarno nekako to razriješiti. Ako smijem pitati, budući da je 100. obljetnica, jel se ovako sprema možda nešto? Kako ne, sprema se. Mi smo u velikim pripremama i u stvari proslava 100-godišnjice praktički je počela, recimo ove godine je u uvodu tu 100-godišnjicu, pa smo tako ove godine obnovili naše dugogodišnje dobre odnose sa folklornim ansamblom Linđa koji su bili kod nas u gostima, mi smo bili kod njih u Dubrovniku i pripremamo velike stvari za dogodine, radi se monografija jedinstva, Hrvatska radiotelevizija snima dokumentarni film o 100. obljetnici jedinstva, a proslava će trajati tijekom cijele godine, znači neće biti koncentrirano samo na jedan događaj kao što je završni koncert koji će se održati, mogu već sada najaviti 14.
prosinca 2019. u Palladium areni, već smo rezervirali taj termin, to će biti neka kulminacija te proslave, ali tijekom cijele godine bit će niz izložbi, promocija, prezentacija, koncerata, gostovanja drugih ansambala kod nas. Mi ćemo ići kod nekih u goste, a jedan od projekata će se oditi pod nazivom Jedno društvo 10 gradova za 100 godina. Jedinstvo će nas sljedeće godine ići na gostovanje u 10 gradova povodom naše 100. obljetnice i to neke gradove u kojima nikad nismo nastupili, odnosno nikad nismo imali samostalne koncerte, kao što je na primjer grad Vukovar. To je jedan od gradova u kojem ćemo nastupiti i mogu već najaviti da ćemo najvjerojatnije nastupiti na Dubrovačkim ljetnim igrama i tako dalje. Ali kažem, bit će niz programa i manifestacija tijekom cijele sljedeće godine, a javnost će biti na vrijeme obavješćena. Evo, onda se nadam da ćemo se čuti ovako češće. Ja se nadam. Hvala vam što ste pokazali interes za rad jedinstva, ne samo za probleme jedinstva, problem je taj jedan koji imamo veliki, valjda ćemo ga riješiti, ali bitnija je stvar, bolje da uvijek razgovaramo o nekim lijepim stvarima da jedinstvo radi i nadam se da će to biti u fokusu vaših važnih svekolike javnosti. Sa Pujanki htjela haca upisati, šetala kraj HNK, kad joj kukla Japanka, iza HNK se čulo pam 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 pam. Mala Mirja sada svira u jedinstva. Mali Galic iša s brda, triconom se putem drnda, tamo njemu reka vrać, stvarno treba ženu nać. Pa je Galić pomislija pam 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 pam, mali Galić ženu traži u jedinstva. Mali Zeki sad obrija, da kljuka se proteina, jedno miša utek dić, pa mu pukao mišić, otac se i sale čuje pam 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 pam. Mali Zekica da bilda u jedinstva. U jedinstva, cijeli Split je u jedinstva, muzičari i plesači sa jedinstvom, Split je jači. U jedinstva, upiši se, u jedinstva, muzičari i plesači sa jedinstvom, Split je jači. Na osmicu braća sila skupa teže 15 kila, zvone brane isto je jer imamo blizance, jedan pleše drugi svira bas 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 bas, oba brata sada žive u jedinstva. Mali Pero sa spinuta, udaljenje par minuta, s Leopoldom ima plan, kuvat pive svaki dan, pa će u kafiću biti pam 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 pam. Mali Pero pije pive u jedinstva. Mala Sandra sa Bačvica plesala je u Devića, čula da je u nas šema nešto dobro da se sprema, pa se na to odlučila pam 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 pam. Mala Sandra traži parking kod jedinstva. Mali Vranić iz Varoša audiciju je proša, zovemo ga otac šef, novi skakač on je sef, od tada postali leti pam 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 pam. Mali Vranić sad je lagan u jedinstva, u jedinstva, u jedinstva, u jedinstva, cijeli Split je u jedinstva, muzičari i plesači sa jedinstvom, Split je jači. U jedinstva, upiši se, u jedinstva, muzičari i plesači sa jedinstvom, Split je jači. Osjećam se super, uvijek svira KFM, samo zabava.